Gdje si podlaga? A? Ne vidi se, jevo te, mračna ta stakla. Sada, nisam i opru zlaka. Šta radiš? Vero, ba predsjednić. Evo da samo predsjedniku moja riječ merava, jebe. Svima? Da ima, kako je? Evo, dobro je ti. Evo, dobro je, merno već je. U malo snimim uveć tako prvo. Samo snimava, jebe. Evo, samo ću da granicu obježu. Evo, jebe. Sada će biti dobro za kupat. Duboka voda. Pa imao što? Ajmo! A? A internet ide. Otko vas dobitam.